U večerašnjem dnevniku donosimo: u nazočnosti premijera Milanovića, ministra znanosti, obrazovanja i sporta Vedrana Mornara te predstavnika gradova Rijeke i Opatije kao i gospodarstva, predstavljen je projekt razvoja istraživačke infrastrukture sveučilišta u Rijeci, realizacijom kojeg bi se još više približilo ciljevima, rastu i razvoju temeljenom na pametnim specijalizacijama te izgradnji objekata zahvaljujući kojima bi se sveučilište još bolje i kvalitetnije pozicioniralo među najboljima u Europi. U Rijeci je s radom započeo Centar izvrsnosti za virusnu imunologiju i cjepiva, u kojem na čelu sa profesorom doktorom Stipanom Jonjićem radi tim znanstvenika iz Hrvatske i još nekoliko drugih europskih zemalja. Glavni cilj je unaprijediti hrvatsku znanost, te prepoznati, umrežiti i vrednovati vrhunske istraživače i inovativna znanstvena istraživanja, posebno kada je riječ o prevenciji i liječenju mnogih bolesti. Vedro će se zadržati i do kraja dana, u noći sa temperaturom 8 stupnjeva i sjeveroistočnjakom jačine 8 metara u sekundi, te tlakom zraka u laganom padu. U subotu potpuno smirivanje vremena, već od jutra vedro i sunčano, u slab do umjeren sjeveroistočnjak i tlak zraka 1030 hektopaskala. U večernjim satima te tijekom noći vrijeme bez promjene, uz temperaturu zraka 8 stupnjeva. U nazočnosti premijera Milanovića, ministra znanosti, obrazovanja i sporta Vedrana Mornara te predstavnika gradova Rijeke i Opatije kao i gospodarstva, predstavljen je projekt razvoja istraživačke infrastrukture sveučilišta u Rijeci, realizacijom kojeg bi se još više približilo ciljevima, rastu i razvoju temeljenom na pametnim specijalizacijama te izgradnje objekata zahvaljujući kojima bi se sveučilište još bolje i kvalitetnije pozicioniralo među najboljima u Europi. Želim da premijer ovakve obilaske ima i u Osijeku, i u Splitu, i u Zagrebu, i u Zadru, i u svim ostalim sveučilišnim centrima, jer ja mislim da je to jedini način kako se Hrvatska može razvijati. Mi smo bili prvi, počelo je 2009. i ja bih rekao, namučili smo se i slomili. Pa prije nego što idemo to sve skupa zaokružiti, ja mislim da je red ipak da istaknemo te ljude koji su taj posao odradili. Prije svega, naravno, na sveučilištu u Rijeci. To su naši profesori, kolege, suradnici sa građevinskog fakulteta, sa odjela, sa ostalih sastavnica sveučilišta. Bilo ih je preko 50-ak. Naše kolege i prijatelji, suradnici iz Ministarstva znanosti, obrazovanja i sporta, iz Ministarstva regionalnog razvoja, iz Ministarstva gospodarstva. Kad sve to skupa zbrojimo, preko skoro 150 ljudi je radilo na ovome. A naravno, najveći dio su odradili naše kolege u pripremi projekta, kolege, osim kolega profesora, ekipa iz centra, mi ga zovemo Centar za EU projekte, Nataša, Maja, Ivan, Damira, ne vidim, Nikolina, evo tu su, pa dajte zaplješćite. Opremljeni su centri i laboratoriji sveučilišnih sastavnica na kampusu s ciljem implementacije novih metodologija i tehnologija u inter- i multidisciplinarnim područjima znanosti i istraživanja. Ja moram reći da je zapravo ovaj projekt počeo već 2000. godine, 2001. kada smo krenuli sa prvim pripremama za realizaciju sveučilišnog kampusa na Trsatu, kada je napravljen i generalni urbanistički plan, kada je napravljen detaljni urbanistički plan, brojni prostorni programi, idejna rješenja, glavni projekti, izvedbeni projekti i infrastrukture i zgrada, i na kojem je zapravo stvorena pretpostavka za ovakav jedan program. Nadamo se da će uskoro sveučilišni kampus ovako izgledati, a kako je to izgledalo u ovoj kratkoj povijesti. Izgradnja je dakle započela, sama izgradnja 2007. godine, prva faza sa izgrađenih 6 novih zgrada i 2 rekonstruirane zgrade završila je 2012. godine, i ove godine, samim početkom nove godine, započeli smo drugu fazu izgradnje kampusa sa izgradnjom zapravo studentskog smještaja i energane koja je preduvjet za taj drugu fazu izgradnje kampusa. Kako je to izgledalo kroz povijest, evo možete vidjeti, 2007. godine, 2008. 2009. to je već ličilo na ovo što danas imamo. Saznali smo i što konkretno sveučilište u Rijeci dobiva tim projektom. 7 godina sljedećih ćemo biti pod paskom Europske komisije. I na kraju, što
dobivamo s ovim projektom, jer ispada da sam stalno govorila o nekim velikim zadaćama koje smo provodili. Zadaće su bile doista velike, ali je ovo jedna zlatna žila iz koje možemo dobiti jako puno. Može dobiti i sveučilište u Rijeci, i sveučilišni centri, i znanstvenici, i istraživači. Dobit će privlačnost i studentima, i zaposlenicima, i partnerima, dobit će povećanu znanstvenu produktivnost, mogućnost inovativnog teorijskog i primijenjenog istraživanja, razvoj novih proizvoda, razvoj novih metodologija. Studenti koji su ovdje vrlo, vrlo važni, dobit će mogućnost usvajanja kvalitetnijeg znanja i stjecanja vještina, dobit će mogućnost na osnovu toga poboljšanu zapošljenost, povećanu mobilnost i znanstvenu produktivnost. Naravno i gospodarski partneri će biti zadovoljni jer će im biti povećana konkurentnost na tržištu, poboljšanje proizvodnih procesa, konkurentnosti, produktivnosti, tehnologija i metodologija. Naravno, s time će postati i privlačni zaposlenicima. A javni sektor dobiva poboljšanje lokalnog, akademskog i gospodarskog sektora, dobiva mogućnost cjeloživotnog obrazovanja za svoje zaposlenike, ali i za opću populaciju, i ono što nije za odbaciti, to je povećanje prihoda od poreza. I na samom doista kraju, evo jedan slajd koji je mješavina fotografije i skica koje je napravio naš rektor. Nadam se da ćemo negdje 2025. godine, da će završetak mog predavanja biti isto ovakav slajd, samo panoramska snimka sveučilišnog kampusa u Rijeci. Jasno je da će kampus, a time i sveučilište u Rijeci, dobiti jedno novo, još kvalitetnije i novim sadržajima i boljim uvjetima oplemenjeno lice. Najniže povećanje u odnosu na one tehničke karakteristike koje smo očekivali je 10%, a najviše je do 4 puta više kapaciteta nego što smo izvršili prilikom, znači, pripreme same dokumentacije. A to smo uspjeli postići tijekom natjecateljskog dijaloga. Što ćemo mi dobiti kad dobijemo ovo računalo, da kažemo tako? Pa usporedit ćemo se sa 500 najvećih instalacija u svijetu, gdje se očekuje po trenutačnoj listi da ćemo se naći na 250. mjestu. A ako pogledamo samo Europsku uniju, gdje postoje takve instalacije, 122 instalacije, mi očekujemo da ćemo se naći negdje na 70. mjestu. A ako pogledamo akademsku zajednicu, instalacije koje se nalaze u akademskoj zajednici, koje trenutno postoje samo 88, mi ćemo biti cirka na 60. mjestu. Osim što će ovo doprinijeti razvoju sveučilišta u Rijeci, će doprinijeti iznimno i za cjelokupnu akademsku zajednicu Republike Hrvatske, a i ove regije, zbog toga što ćemo lakše prilaziti određenim projektima, što mi već sad uočavamo prilikom prijave europskih fondova. Ono što sam već napomenuo, prvi u Hrvatskoj, u povijesti Hrvatske, provodimo natječaj na natjecateljski dijalog, što je iznimno teško, a s obzirom da ne postoji nekakvo iskustvo, ali to će nam omogućiti da dobijemo najkvalitetniju opremu na tržištu i da omogućimo svim znanstvenicima da je koriste sukladno određenim uvjetima koji su definirani unutar projekta. Evaluacija se vrši na osnovu vrednovanja performansi, testova prihvatljivosti, te, što je isto tako interesantno, procjeni potrošnje električne energije, jer moramo biti pravilni gospodari, tako da možemo sa minimalnim troškovima postići maksimalni učinak. Sa pripremama projekta krenulo se još 2001. Trenutno je u tijeku izgradnja energane i objekata studentskog smještaja. Cilj je i unaprijediti istraživačku infrastrukturu novom znanstvenom opremom. To je oprema koja bi trebala, dakle, služiti i u visoko sofisticiranoj analitici u svim područjima i prirodnih znanosti i biotehnoloških, medicinskih, zatim medicinska kemija, napredna mikroskopija, stanična i molekularna biologija. I sve to u ovoj zgradi u kojoj sjedimo. Ključna riječ za ostvarenje naših planova je interdisciplinarnost. Dakle, široka međudisciplinarna ekspertiza i bliska suradnja između eksperimentalaca i teoretičara. Znači, tu se isprepliču biologija, kemija, računarstvo, dakle modeliranje, fizika i medicina. A ovdje možete vidjeti popis zanimanja koje naši profesori i suradnici mladi imaju, dakle to su različita područja i oni svi djeluju u interakciji.
Oprema se može svrstati u sljedeće kategorije: stanična i molekularna biologija, praktički sve što iz tog područja treba imamo u ovoj zgradi, proteomika, kemija prirodnih spojeva, genomika i sintetska kemija. Nama je naročito važno područje sintetske kemije, dakle stvaranje vlastitih molekula za buduću upotrebu. Vrlo kratko, oprema za genomiku uključuje uređaje za automatsko izdvajanje genetskog materijala, za sintetiziranje segmenata gena i njihovo vizualiziranje. Sa medicinskim fakultetom sretni smo da ćemo ući u korištenje jednog uređaja koji nije kupljen izravno iz ovog fonda, uređaj posljednje generacije sekvenciranja genoma i uređaj za DNA čipove, gdje možete zapravo u jednom eksperimentu odrediti aktivnost svih gena u organizmu. Današnjoj prezentaciji budućnosti sveučilišnog kampusa i svih sastavnica sveučilišta u Rijeci nazočili su predstavnici vlade na čelu sa premijerom. Jutro ste bili na CNN-u, a to ni ne znate. Ja palim CNN na užas svojih ukućana i bilo je bura, nije bilo sveučilište. Dakle, bilo je bura i bio je komad Rijeke čak. I bilo je, zaista, bilo je na CNN-u, na europskoj verziji CNN-a. Dakle, to je sjajan početak. To je sjajan početak, a sljedeći put ćete biti kada ne bude tema odlomljeni krov, nego istraživanja. I ovo što sam vidio danas je impresivno, bez ali. Naprosto impresivno. Sad se ja kao Zagrepčanin, ali opet kao premijer nisam Zagrepčanin. Kao premijer sam Hrvat, bez odrednice i bez fusnote. Mogu pitati gdje su bili drugi. Znam za određene sukobe i nesporazume, barem znam iz medija, međutim, ovo je nešto što ste postigli sami. Država tu nema nikakve zasluge. To je sve projekt Riječkog sveučilišta, vas, 10, 50, koliko već ljudi. I na to možete biti, neću reći ponosni, jer ponos je grijeh, nego samosvjesni, da vrijedite i da se dalje borite za sebe. Milanović je potom dodao i kakve infrastrukturne projekte očekuje. Da se Riječka sveučilišna bolnica napravi, to više u stvari kao infrastruktura ne postoji. Dakle, to je u očajnom stanju, to je činjenica, to nije nikako podilaženje. Ne mogu reći da je to strateški nacionalni interes, ali interes ovog kraja je. Dakle, Rijeka ima bolnicu, ima dobre doktore, liječnike, međutim, uvjeti za rad su lošiji od lošeg. U Puli smo započeli radove na bolnici, dakle, radove, nismo otvorili gradilište Pelješkog mosta po četvrti puta, bez novaca, nego smo osigurali sredstva i ta bolnica se gradi. Pula je imala i dalje ima bolnicu ispod svih standarda. Tu uvijek ima malo i političke odluke, ali ocijenilo se zaista da je stvar izmakla kontroli i da se tamo mora početi graditi bolnice, ta bolnica se gradi jer novac postoji. Dakle, Rijeka je po svemu sljedeća. Mi u Hrvatskoj imamo puno bolnica, premalo dobrih, previše općenito bolnica, ali Riječka sveučilišna bolnica, a sljedeća u Splitu, odnosno u Zagrebu, mora dobiti dostojne uvjete za rad. U Rijeci je s radom započeo Centar izvrsnosti za virusnu imunologiju i cijepiva, u kojem na čelu sa profesor doktorom Stipanom Jonjićem radi tim znanstvenika iz Hrvatske i još nekoliko drugih europskih zemalja. Glavni cilj je unaprijediti hrvatsku znanost, te prepoznati, umrežiti i vrednovati vrhunske istraživače i inovativna znanstvena istraživanja, posebno kada je riječ o prevenciji i liječenju mnogih bolesti. Na raspisani natječaj za pokretanje Centara izvrsnosti u znanosti u Republici Hrvatskoj, mi smo se javili sa nekoliko grupa iz Zagreba. Cijela ideja se zapravo svodi na to da mi već više od 20 godina istražujemo u području virusne imunologije, to znači kako se mi borimo protiv virusa, ali i kako virusi se bore protiv te iste imunologije, imunološkog nadzora. Naime, i kroz to smo mi jako puno naučili i tako se može učiti imunologija kao znanost, ali smo shvatili da je zapravo vrijeme da u ovoj zemlji počnemo i surađivati u tom istraživanju i ja sam se sastao sa kolegama u Zagrebu i tako smo zapravo dogovorili da pokrenemo taj projekt, da apliciramo na natječaj Centra izvrsnosti, za Centra izvrsnosti, i dali smo ideju tom projektu,
centar izvrsnosti za virusnu imunologiju i cjepiva. Je zapravo to ono što mi radimo. Taj projekt smo napisali, on je išao naravno na recenzije i onda ga je Nacionalno vijeće, odnosno Agencija za znanost, procesuirala i ono, pred kraj prošle godine ministar znanosti je odobrio ovaj centar koji ima sjedište u Rijeci, a u kojem se dijelu, kažem, još nekoliko grupa iz Zagreba. Otkrio nam je tko sve čini centar za proteomiku, osim njega kao voditelja. Sa sveučilišta u Rijeci, odnosno s medicinskog fakulteta, je nekoliko vrhunskih imunologa, odnosno virusnih imunologa. Tu je profesorica Astrid Krmpotić, profesor Bojan Polić, sa suradnicima naravno, brojni postdoktoranti, da sad ne nabrajam svih koji su u sastavu tih aktivnosti iz Rijeke. Valja napomenuti da je tu još jedan mladi virolog, docent Igor Jurak, koji je zapravo napravio karijeru vani i koji je vrhunski virusolog. Tu je i profesorica Marina Šantić sa Zavoda za mikrobiologiju. Dakle, Bječka, tako kažem, ekipa je vrlo široka, ali je prilično fokusirana na bazična pitanja iz imunologije i a onda sa tim odmakom prema vakcinologiji. Pojasnio je čime se konkretno u centru bave. Ovaj centar koji će biti virtualni institut se zapravo istražuje temeljne mehanizme kako mi nadziremo virusne infekcije, razno razne viruse, neki humani virusa, kolege iz Zagreba rade, na primjer, hepatitis C virus, zatim viruse koji izaziva mišju groznicu, hantaviruse, ali i brojne druge viruse, ne samo ova dva. Mi ovdje u Rijeci najviše radimo sa jednim herpes virusom, citomegalovirusom, i konkretno mi zapravo u zadnje vrijeme istražujemo kako ovaj virus može poslužiti kao vektor za generiranje novih cjepiva, takozvani vektorski cjepiva utemeljeni na virusu koji nosi antigenski materijal drugih patogena, tumora i slično, i kao takav može poslužiti kao cjepivo. Dakle, tu se razne bolesti mogu na neki način, ako ne spriječiti, barem ublažiti njihove nekakve posljedice ili... Da, ja sam spomenuo naše kolege iz Zagreba, dozvolite da ih i poimence spomenem. Dakle, na klinici za zarazne bolesti dr. Fran Mihaljević je profesorica Adriana Vince, koja je i ravnateljica te klinike, te profesorica Alenka Markotić sa svojim grupama. Tako da mi imamo podršku snažnih kliničara, i tu je još jedna grupa, to je grupa za istraživanje i prijenos znanja u biotehnologiji. To je grupa mladih znanstvenika koji rade pri Sveučilištu u Zagrebu, a zapravo su do sada radili pri Imunološkom zavodu u Zagrebu, i oni su prilično specijalizirani i kvalificirani za neke aspekte istraživanja koji su nama do sada jako nedostajali. A što o radu u centru kažu oni koji u njemu vrijedno rade, mladi znanstvenici iz Hrvatske i cijeloga svijeta. Cilj ovog znanstvenog centra izvrsnosti, možete već čitati iz imena, znači to je virusna imunologija i vakcine. Mi istražujemo viruse, konkretno se bavimo sa humanim citomegalovirusom i mišjim citomegalovirusom, zatim virusom hepatitisa C i hantavirusima. Naš centar za proteomiku se prvenstveno bavi humanim citomegalovirusom, dok naši partneri u Zagrebu se bave hepatitisom C, virusom mumpsa i hantavirusima. No što se to krije iza stručnih naziva, pojasnila je doktorica Juranić-Lisnić. To je virus koji većina vaših gledatelja i većina vas ima, i vjerojatno za njega niste nikad čuli, i dobro, dokle god niste za njega čuli, to je dobra vijest. Naime, humani citomegalovirus je jedan od glavnih uzročnika malformacije novorođenčadi. Znači, ukoliko se žena razboli dok je trudna, postoji velika šansa da će se roditi dijete sa gluhoćom, sa nekakvim paralizama, općenito sa problemima. Također, ovaj virus je jedan od glavnih uzročnika odbacivanja transplantiranih organa kod pacijenata, i kao i teških infekcija i smrti kod ljudi koji su imunosuprimirani, na primjer ljudi koji imaju AIDS ili su na kemoterapiji. A za njega nemate baš neki efikasan lijek i nema nikakva vakcina.
A za viruse zaušnjaka je većina ljudi čula, za njih postoji vakcina, međutim u zadnje vrijeme se javlja dosta novih rezistentnih sojeva, znači vi ipak morate i dalje upoznavati taj patogen i pokušavati razviti što bolje i što efikasnije i sigurnije vakcine. Hepatitis C virus, isto je jako poznat virus, postoje brojne akcije, znate, virus koji napada jetru, također jedan od neizlječivih virusa, znači cilj ovog centra je što bolje upoznate virus, jer da biste se vi mogli protiv nečeg boriti, da morate prvo poznavati svog neprijatelja. I naravno, još jedan aspekt ovog centra je bolji razvoj vakcina, dobiti čišću vakcinu, sigurniju itd. Neki od virusa predmetom su predkliničkih i kliničkih istraživanja centra za koje do danas nisu razvijena učinkovita cjepiva. To su citomegalovirus iz porodice herpes virusa, virus ospica i zarušnjaka te hepatitis C kao i hantavirusi. Ono što je karakteristično za Centar za proteomiku i po čemu smo jedinstveni u Hrvatskoj je to što se financiramo isključivo iz sredstava projekata. To su kompetitivni projekti, što znači da zapravo mi ne dobivamo sredstva na lijepe oči, nego se prijavljujemo na više natječaja koji su raspisani kako od strane Hrvatske države, različitih agencija koje financiraju znanost, tako i od strane različitih europskih programa i fondova. I tu zapravo smo imali jednu veliku sreću i zapravo usred nekakvog velikog napora koji smo uložili, prijavili smo u zadnjih 10 godina preko 80 različitih projektnih prijava i imamo jako dobru stopu prolaznosti, 45%, što znači da smo do sada imali financiranje preko 30 projekata, skoro 35 projekata i povukli smo iz različitih fondova više od 10 milijuna eura. Od kojih trenutno najveći, znači projekt najveće vrijednosti je projekt kojeg financira Europsko istraživačko vijeće nositelja profesora Stipana Jonjića i taj projekt zapravo je fokusiran na istraživanja cjepiva, o čemu je profesor Jonjić isto govorio danas. Ono što je još karakteristično za nas je da jako ulažemo u mlade ljude, tako da svi naši ljudi prolaze različite oblike edukacije i u ovo vrijeme krize, posebno je zanimljivo to da puno zapošljavamo, pa smo u zadnje dvije godine imali čak 15 natječaja za radna mjesta, znači uglavnom visoko obrazovane stručnjake, kako iz područja biotehnologije, molekularne biologije, doktora medicine i veterine, tako i ekonomista, pa imamo i našu ekonomsku jedinicu isto u Centru za proteomiku koja isto piše svoje projekte u sklopu kojih istražujemo inovacije, prijenos znanja iz akademskog u poslovni sektor, komercijalizaciju. Evo, to bi bilo znači ukratko o tome čime se mi bavimo ovdje. Proračun u Malom od danas je tako svim zainteresiranim građanima dostupan na službenim internet stranicama Istarske županije www.istra-istria.hr. Flego je pritom istaknuo kako je želja županije bila sažetim i lako dostupnim pregledom županijskog proračuna građanima pružiti transparentnu i potpunu informaciju o trošenju proračunskih sredstava kao i o radu županijske uprave i povezanih subjekata. Držim kako građani trebaju biti upoznati s dokumentom koji je glavni pokretač svih aktivnosti, razvoja i života Istre, naglasio je župan Flego dodajući kako se putem knjižice želi informirati javnost, promovirati dijalog i poticati građane na uključenost u rad županijske uprave, te istovremeno unaprijediti transparentnost i efikasnost same županije. Mi smo naime prošle godine od Instituta za javne financije dobili potvrdu da jesmo najotvoreniji po pitanju proračuna i transparentnosti proračuna, ali nismo se sa time zadovoljili, već smo evo ove godine danas prvi put u povijesti Istarske županije predstavili proračun u Malom. Osim što se putem proračuna u Malom, koji moramo napomenuti, nije izašao u tiskanom obliku prvenstveno zbog uštede, može doznati više o tome kako se ostvaruju županijski prihodi i kako se sredstva raspoređuju, u njemu je dostupan i pregled najznačajnijih projekata Istarske županije, kao što je to izgradnja nove bolnice ili pak sveučilišnog kampusa. S realizacijom ključnih projekata u Istri, dodao je Flego, nastavit će se i u ovoj godini, iako su županijski prihodi smanjeni zakonom o porezu na dohodak, a ono što me najviše veseli je činjenica da, unatoč gospodarskoj situaciji, kaže Flego, 30,8% proračunskih sredstava čine upravo razvojni projekti. Inače, ovogodišnji proračun Istarske županije iznosi 390 milijuna i 300 tisuća kuna, a valja podsjetiti još jednom kako je proračun u Malom od danas svim građanima dostupan putem internet stranica Istarske županije.
Druga po redu manifestacija Gastro proljeće Južne Istre za ožujak počinje idućeg četvrtka 12. i trajaće do 22. ovog mjeseca, a na trpezi će se naći divljač i rakovice, odnosno hobotnica, jer je sezona rakovica bila slaba. Prezentacija ovogodišnjeg Gastro proljeća održana je u restoranu Vodnjanka u Vodnjanu. Ja ću učestvovati sa divljači, znači tema je moja divljač. Pošto je moj lokal prvenstveno orijentiran na malo više, kako bi ja rekla, nutarnju Istru, onda sam ja ostavila ovima na moru, neka imaju rakovicu, a mi ćemo divljač. O divljači sam ja, ćemo spremati normalno uvijek jednu bazu, bakinu, noninu, to jest jedno šugo pravo koje se spravljalo kod nas uvijek i koje je bilo popraćeno sa tjesteninama. I to uvijek mora se naći u našim lokalima. Zašto? Zato jer je to jedna baza te naše istarske kuhinje. Drugi dio manifestacije održat će se od 9. do 19. travnja. Ove godine nas je pridružila i Teze Marčana, koji inače je isto član naše klastera, klastera Južne Istre. Znači, sviđali im se ideja, pa su vidjeli da zašto ne bi evo i oni malo sudjelovali, isto tako i njihovi ugostitelji. Sa područja Teze Vodnjana, znači, mi imamo 3 ugostitelja ove godine koji su se uključili, to su nakon ove Betiga i Bukaleta u Barbarigi i restoran Vodnjanka. Mi imamo 8 ugostitelja koji su uključeni i vjerujem da su se uključili iz razloga što je ovo jedan period kada nije baš ni puno turista, ali možda i naši malo manje su aktivni, a upravo kroz ovu manifestaciju želimo potaknuti naše, ali i goste koji su ovdje, pružiti im nešto povoljnije, da izađu, da dođu u objekte i da probaju pojedine, ajmo reći, sada koje su namirnice svježe, na način na koji će to ugostitelji prezentirati. I za ugostitelje bi to u stvari trebala biti jedna prezentacija. Cijene su popularne, znači ljudi bi tu trebali uživati i u hrani i u cijeni, a s druge strane vidjeti kako ugostitelj prema neku hranu i odlučiti se sljedeći put da dođu kod njega. Cijene menija od 3 slijeda su popularne. Za ožujak je 100, a u travnju, kada na jelovnicima budu šparuge i sipe, 80 kuna. Na manifestaciji sudjeluje 22 ugostitelja. Popis restorana, bistroa ili pizzerija možete naći na web stranicama turističkih zajednica. Nogometaši Pulske Istre 1961 u 24. kolu prve Max TV Hrvatske nogometne lige u nedjelju gostuju u stanovima kod posljednje plasirane momčadi prvenstva Zadra, pa će obzirom da su Puljani predposljednji to biti derbi začelja. Bez obzira na to što pulski žuto-zeleni već 10 kola nisu upisali pobjedu koja im je nasušno potrebna za vraćanje samopouzdanja, trener Igor Pamić na konferenciji za medije istaknuo je da je njegova momčad prema dosad prikazanoj igri kadra odigrati pravu utakmicu. Normalno da očekujem, to stalno govorimo i igračima, očekujem da počnemo pobjeđivati sa samo dobrim partijima, ne smijemo se više zadovoljavati. A tu su oni jako, jako bitni, jako su potrebni, jer smo mi zaista na osnovu onog što smo vidjeli puno kiksali i puno bodova izgubili, ne na osnovu momčadske igre, koja napokon štima, nego na osnovu individualnih grešaka. I to moraju oni definitivno, da li je to pritisak, da li je to bilo šta je, oni to moraju minimalizirati, jer inače, nije dobro. No Pamić je uvjeren da će biti dobro i da će njegovi izabranici biti na visini zadatka, naznačivši da u Zadru Istra uvijek igra fantastično i da unatoč promjeni trenera Zadrani nisu toliko agresivni i grubi. Iako bi unaprijed potpisao za bod, jedna od uzdanica njegove momčadi, Zvonko Pamić, ističe da su oni i njegovi suigrači spremni za pobjedu. U glavama je svima, bar meni je 3 i sigurno da je treneru, ali kad bi neko sad dao možda bod, a ovisno o utakmici šta. I u Splitu kad bi neko dao bod, bio bi zadovoljan. Vodiš 2-0, onda ne možeš biti toliko zadovoljan. Tako da, ne znam, mi idemo na 3. Što se tiče sastava, trener Puljana najavio je neke promjene, te izdiktirao prvu 11-oricu na koju računa u nedjelju. Lovrić, Pavlović, Bastos, Opšivač, Hajster, Tomić, Vukman, Matoš, Franjić, Pamić i Žo. I moram priznati da sam to sastao i najbliže.
Trener Puljana smatra da je obzirom na poziciju na prvenstvenoj ljestvici i borbu za opstanak Istra 1961 još daleko od toga da postane pravi klub, a to je, kaže, pokazao i loše odrađen prijelazni rok u kojem su neki igrači koji su dovedeni kao pojačanja, ne na njegov prijedlog, u Pulu došli odmarati se. I ja vas uvjeravam, sad da vam kažem, Istra neće ispast. Ne. Mi smo ipak imamo i dobru momčad i ima u nama dinamita i goriva da ja vas uvjeram da nećemo ispast. Međutim, da mi radimo dobro, to je daleko od dobroga. I zato jesmo stalno u tim problemima. I Lorana sam prebacio u drugu momčad, i Mirandu, i Zanara. Susret između Zadra i NK Istre 1961 u 24. kolu Max TV HNL-a igra se u nedjelju s početkom u 17 sati, a vodit će ga sudac Tihomir Pejin iz Donjeg Miholjca. Evo nekoliko riječi i o vremenu. Tijekom četvrtka nerijetko se moglo čuti kako je ova bura jedna od jačih koju stanovništvo starije životne dobi pamti. Oluja na udare orkanski vjetar puhao je na prostoru cijele Primorsko-goranske županije. Danas ipak puno bolja situacija sa vremenom. Vjetar je oslabio, orkanska bura pretvorila se umjerenu do jaku, uz pretežno sunčano na cijelom području županije. U 14 sati Senj 9, Rijeka Rabi, Crikvenica 10, Malinska 11 stupnjeva. Tlak zraka 1029,3 hektopaskala, vlažnost 34%. Vedro će se zadržati i do kraja dana. U noći sa temperaturom 8 stupnjeva i sjeveroistočnjakom jačine 8 metara u sekundi te tlakom zraka u laganom padu. U subotu potpuno smirivanje vremena. Već od jutra vedro i sunčano, u slabo umjeren sjeveroistočnjak i tlak zraka 1030 hektopaskala. U večernjim satima te tijekom noći vrijeme bez promjene uz temperaturu zraka 8 stupnjeva. I nedjelja u istom tonu, s ugodnom temperaturom zraka do 12 stupnjeva, vedro i sunčano svim dijelovima županije. Vrijeme kako se samom poželjeti može.